Pročitat ću pjesmu hrvatskog pjesnika, moga prijatelja Ivana Hercega iz njegove zbirke Nepravilnosti. I pjesma se zove Licem u lice. Okrenuti licem u lice, preblizu smo da izgovorimo bilo što, prevrući da se naslutimo, zavučemo jedno drugom prste u rukave i plutamo ispod sebe. Dupin na kamenu, noćas je ljubio majčine grudi, trebao sam reći. Moj crni čovjek kukavički je čuvao raj, trebala si izgovoriti. Uvijek sam htjela da oživi, da bude svemir, tišina. U toplim ustima, morala si dodati. Uvijek sam htio da odustane, da bude samo vrtlar, tajna na rastvorenim dlanovima, morao sam šapnuti. Okrenuti licem u lice, uvijek si htjela grudi, majku. Okrenuti licem u lice, uvijek sam htio tajnu vrt duboko u sebi.